Oca i Sina i Svetoga Duha. Evo nas, draga braći i sestre, danas u ovaj divan dan kada naša Sveta Crkva slavi sve svete, spomen svih svetih, od svetih anđela, svetih apostola, svetih patrijaraka, starozavjetnih, bogotaca, otaca, a ponajviše svetih mučenika, jer naša Sveta Crkva je utvrđena u vjeri, u ispovjedništvu, u krvi svetih mučenika. Bog nas, braći i sestre, poziva i stvorio nas je upravo za zajednicu ljubavi svoje, da zajedno sa njim, kao što i današnje evanđelje kaže, budemo na prestolu 12 plemena. On 12 apostola obećava da će oni sjesti na 12 prestola, 12 Izraeljevih plemena i suditi cijelome svijetu. Kako to jednom apostolu ili drugom ili čovjeku nekom slabom i nemoćnom, grešnom, Bog obećava sve i daje sve. Upravo se u tome, braće i sestre, nalazi ta tajna ljubavi Božje, koju mi često ne razumijemo, ne shvatamo, ne vidimo, zato što smo zaslijepljeni samim sobom i svojim željama i svojim prohtjevima. Ali ovi sveti i veliki ugodnici Božji koje je Bog darao nama, su se odrekli upravo sebe, uzeli svoj životni krst, kao što nam i današnje evanđelje i to nalaže, da uzmemo svoj životni krst i da idemo za Hristom, da se odreknemo sebe, dakle, da ne ljubimo više ovaj svijet, pa ni oca, ni mater, ni djecu i sve ovome svijetu. Šta su to učinili upravo sveti apostoli? Recimo samo njima da kažemo koju riječ. Ostavili su sve, pa su i sami zapjetkivali Isusa, evo, ostavili smo i svoje mreže, ostavili smo svoj posao, sve smo napustili svoje njive i pošli smo za tobom. Šta dakle dalje slijedi? I oni su se zapjetkivali, jer nisu do kraja prepoznali. Ali kada su Hrista vaskrsloga vidjeli, onda im su se oči otvorili u potpunosti, a Duh Sveti je to potvrdio siloskom svojim na njih, odnosno na sve svete do dana današnjeg, na svoju svetu crkvu i na sve nas. Izobilno Bog izliva svoju blagodat Duhom Svetim, da prosvećuje i osvećuje, kako tamo kaže, svakoga čovjeka koji dolazi na svijet. Jer smo stvoreni, braće i sestre, da živimo, a da bi živjeli, treba da se utvrđujemo u istinskoj vjeri, nadi, ljubavi i pravdi Božjoj. Sveti apostol Pavle kaže da je vjera osnov i temelj svega. Zato i mi, ugledajući se danas i pominjući danas u molitvama sve svete od početka svijeta do danas, od stvaranja svijeta, od svetih anđela, kao što rekao, da se molimo njima, da nas oni utvrde u istinskoj vjeri, da bi mi ostali i opstali, kako tamo kažu, kao narod Božji. A biti narod Božji, biti čovjek Božji, braći i sestre, ništa nam drugo ne sljeduje nego da slijedimo zapovesti Gospodnje, a njegove su zapovesti, kako i on sam kaže. Ljubi Gospoda Boga svoga, dakle, svim svojim bićem, srcem, umom, snagom, svom svojom energijom i bližnjega svoga kao samoga sebe. Sveti i veliki ugodnici koje danas proslavljamo, dakle, svi sveti, oni neznani. Ima mnogo svetitelja koje crkva nije ni, možda ni kroz istoriju ne bi mogla ni da zna za njih, mnogo mučenika, stradalnika. Koliko samo mi imamo pobijenih i zaklanih u jamama i dan danas koji leže, posebno u ovoj našoj mnogo napaćenoj mučeničkoj partiji. Evo i ovdje janskih mučenika i mnogih velikih svetitelja, ugodnika, koji su godili Bogu, ali su neznani, ali su pred Bogom prepoznani. Bog će njih objavljivati u svoje vrijeme kada bude htio, a ako ne u ovom vremenu, a svakako u onom vremenu. Mi smo stvoreni, braći i sestre, da živimo u životu vječnom. Mi smo svi potencijalni svetitelji. Jer šta ćemo biti gore ako smo se ovdje obožili, nego
posveti. Ako smo se ovdje sa Hristom sjedinili u njegovom umu, u njegovom srcu, u njegovoj ljubavi, ako smo bili i jeli, dakle, krvi i tijela njegovoga, šta postajemo nego mali Bogovi podali po blagodati? Šta postajemo nego svetitelji? Ali da bi to postali, da bi to bili, ne na ikonama ovdje da se neko nama klanja, to je Božji promisao i Božji blagoslov za one koji su se zaista odrekli sebe, nego, braći i sestre, da se pohitamo u ljubav Božiju i da ga grlimo svim svojim bićem kao i ovi sveti ugodnici. Ali isto vrijeme, braći i sestre, da grlimo jedni druge. Vidimo nažalost u ovom svijetu, to uvijek moramo da napominjamo. Velika stradanja, velike gubitke u čovječanstvu. Zašto se sve to dešava? Mnogi postavljaju pitanja, posebno onih koji nemaju nikakve vjere u Boga. Zašto to Bog tako dopušta? Ja kažem i usuđujem se reći da smo i mi gospodari, kao što i sam Gospod kaže Adamu, od danas si gospodar ovoga svijeta, ove zemlje. Radi, upravljaj, budi domaćin. Čovjek je postao, braći i sestre, pao je na nivo životinje. Evo, sinoć gledam na internetu kako u Njemačkoj, u jednoj katedrali, na jednom ekranu, virtualna ličnost drži njihovu liturgiju i misiju. Zamislite sad ovdje da napravi nekakvu predstavu na telefonu, odnosno na televizoru i da vi gledate mene, nekakvu liturgiju da služimo u nekakvom razlogu. Nema, braći i sestre, liturgije bez krvi i mesa. Nas koji smo krvi i meso, koji ovdje prinosimo beskrvnu žrtvu. Nema, braći i sestre, liturgije i molitve bez čovjeka. Bog se ne moli sam sebi. Mi smo tu da prinosimo kao stvorenja Božje ovdje, darove pred ovaj sveti oltar, naše vrline, naša dobra djela, ali i naše slabosti ovdje, da vidamo naše rane, da ispovedamo svoje grijehe, da gledamo jedni druge licem u lice i tako ovdje, kao krv i meso, kao živa bića, prinosimo ovdje beskrvnu žrtvu Gospodu kao blagodarnost. Jer kako kaže psalam Gospodu govoreći, da li ćete mrtvi slaviti? Kako može mrtvo tijelo bez duha, bez života da slavi Gospoda? To je nemoguće. Vidite u koji beskraj odlazi taj zapad. I zato će propasti, već je propao, već je natruo mnogo. Zato mi pravoslavni treba da besjedimo, da propovjedamo evanđelje na svakom koraku, da gromoglasno vičemo kao sveti Jovan Krstitelj u pustinji i pokajte se jer se približilo Carstvo nebesko. Ovaj sav svijet ide u sunovrat, ide u veliku propast, u veliko stradanje, ali mi koji smo hrišćani, koji znamo istoriju hrišćanstva, šta su sveti ovi veliki ugodnici od kojih danas spominjamo i njih velike mučenike, prošli, kakve ispite su položili pred velikim carevima koji su im glave sjekli, bacali ih glavovima i tjerali ih da se klanju idolima. To mi ne možemo dozvoliti. Da imamo nekakav virtualni svijet i danas smo i svi previše opterećeni i robovi tih nesretnih tehnika, i televizora, i telefona, i interneta koji truje našu djecu. Danas se roditelji svađaju sa djecom zato što djeca traže njih da im daju telefone, da se igraju nekakvim demonskim igricama. I ono nije čudo što se dešava u Beogradu ili u svijetu svaki dan ubistva, vješanja. Evo prije mjesec, 20 dana, dijete sa 12 godina u Bosanskom pokretu se objesilo. To je skandalozno, to je strašno. Zato smo tu da da opominjemo svoj savjest, da se molimo Bogu, da se Bog smiluje, da nam da mudrosti i pameti, da ne budemo robovi zapada, koji nam nudi samo nesreću, smrt. To đavo želi, zato se i to dešava. I zato gromoglasno mi ovdje govorimo, nećemo dati na svoju svetinju, nećemo dati po cijelom života na svoju vjeru, položit ćemo i mi život ovdje ako treba, istog trenutka i na liturgiji, ako treba za vjeru pravoslavnu. Zašto je sveti knez Lazar i sveti Dimitrije i Prokopije i Georgije, zašto su oni položili svoju glavu? Zato što su imali čvrstu i nepokolebljivu vjeru. Bili su spremni da dakle daju svoj život. A Isus kaže, nema veće ljubavi od te da ko život svoj položi, dakle za vjeru, za bližnjega svoga. Tu vjeru treba, braći i sestre,
da učvršćujemo u svojim bićima i da se molimo Bogu i svima svetima da nas ohrabre i osnaže, da i mi zadobijemo blagodat Duha Svetoga u Carstvu njegovome u vjekove vjekova.